Poštovani gledatelji i slušatelji Hrvatskog radija i radija Glas Hrvatske, srdačan pozdrav s memorijalnog groblja žrtava iz Domovinskog rata u Vukovaru. Nastavljamo program obilježavanja Dana sjećanja na žrtvu Vukovara 1991. misom za sve poginule branitelje i civile grada Vukovara. Za sve poginule i nestale u Domovinskom ratu sjetit ćemo se pred Gospodinom i žrtava Škabrnje. Kao što smo čuli, misu će za sve njih služiti Monsignor Giorgio Lingua, apostolski nunci u Republici Hrvatskoj. Prije same mise čuli smo riječi pozdrava prečasnog Mate Gašparovića, ekonoma bogoslovnog sjemeništa u Đakovu i ravnatelja ustanove za uzdržavanje klera. Nalazimo se ispred buduće kapele Krista kralja mučenika koja je u izgradnji. Naime, 3. lipnja ove godine blagoslovljen je i položen temeljni kamen kapele. Blagoslovio ga je tadašnji župnik župe Svetih Filipa Jakova u Vukovaru, fra Ivica Jagodić. Temeljni kamen položio je potpredsjednik vlade i ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved. Inače, u nadležnosti je Ministarstva hrvatskih branitelja upravljanje grobljem. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Mir vama. I s duhom tvojim. Braće i sestre, priznamo svoje grijehe, da mognemo proslaviti sveta tajstva. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo, mišlju, riječju, dijelom i propustom. Moj grijeh, moj preveliki grijeh.
Zato molim blaženu Mariju, vazda djevicu, sve anđele i svete, i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Slovao nas se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Pomolimo se. Bože, po Tvojoj volji naš Spasitelj je podnio smrt na križu da otkupi sve ljude. Daj da u ludosti križa upoznamo Tvoju mudrost i moć, te u nebu postignemo vječno otkupljenje. Po Gospodinu našemu, Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog po sve vijeke vijekova. Amen. Prvo čitanje pročitat će Kata Bagara Radić. Čitanje poslanice Efežanima. Braćo, sada u Kristu Isusu, vi koji nekoć bijaste daleko, dođoste blizu po krvi Kristovoj. Doista, on je mir naš, on koji od dvoga učini jedno, pregradu razvojnicu, neprijateljstvo razori u svome tijelu. Zakon zapovjedi sa propisima obeskrijepi, da u sebi uspostavljajući mir od dvojice sazda jednoga novog čovjeka, te obojicu u jednome tijelu izmiri sa Bogom po križu, uzbivši u sebi neprijateljstvo. I dođe te navijesti mir vama daleko i mir onima blizu. Jer po njemu jedni i drugi u jednome duhu imamo pristup Ocu. Riječ je Gospodnja. Mislav Knežević, solist je u psalmu 22. kao i u Aleluji. Bože
Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. Navještaj Evanđelja, to je đakon Mario Perinec. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: neka se ne uznemiruje srce vaše. Vjerujte u Boga i u mene vjerujte. U domu Oca mojega ima mnogo stanova. Da nema, zar bih vam rekao, idem pripraviti vam mjesto. Kad odem i pripravi vam mjesto, ponovno ću doći i uzeti vas sebi, da i vi budete gdje sam ja. A kamo ja odlazim, znate put. Mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Dajem vam ga, ali ne kao što svijet daje. Neka se ne uznemiruje srce vaše i neka se ne straši. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Aleluja, aleluja, aleluja.
Draga braćo i sestre, činilo se da je sve gotovo. 18. studenoga prije 32 godine pao je Vukovar. Nakon 87 dana bjesomučne opsade, otpor, koliko god bio herojski, slomljen je. Više nije bilo nikoga tko bi mogao podići bijelu zastavu, čitamo u izvješćima. Malo prije smo se u dvorištu bolnice prisjetili heroja koji su se borili i izgubili živote za neovisnost svoje domovine. Sada na ovome mjestu koje je posvećeno pronalaskom 938 tijela u velikoj masovnoj grobnici, a zatim pretvoreno u svetište, pozvani smo podignuti svoj pogled i svoje misli. Psalam što smo ga čuli odnosi se na tužaljku jednoga od mnogobrojnih poraženih tijekom povijesti koji, osjećajući kako mu ponestaje snage, nakon života darovanog Bogu, ne shvaća smisao svoje patnje i vapje: Bože moj, zašto si me ostavio? To je molitva u trenutku očaja koju je Isus ponovno izrekao na križu. Ta molitva na ustima Sina Božjega djeluje gotovo skandalozno. Ali i on je, postavši čovjekom, iskusio očaj svakog čovjeka pred porazom, pred smrću, koja je u konačnici poraz ljudske pretencioznosti. To je isti onaj vapaj koji svaka osoba ponavlja kada vidi kao joj se ruše snovi. To je vapaj svakog muškarca i žene koji se osjećaju izgubljenima i kojima je ponestalo nade. Okupili smo se ovdje na mjestu koje smatramo simbolom dugog popisa mjesta i gradova koji su ušli u povijest zbog barbarstava počinjenih u njima, u Hrvatskoj kao i u cijelom svijetu, u prošlosti, a traju, nažalost, još uvijek u sadašnjosti. Pozvuda se na usnama svakog vjernika koji tragično stradava čuje isti vapaj: Bože moj, zašto si me ostavio? To je vapaj koji nije ni politički, ni etnički, ni vjerski obojan. Vapaj koji i dalje upućuju nebrojne osobe koje su i danas uključene u barbarske napade ili su žrtve nemilosrdne osvete. Bol ipak nikad nije usaludna. Prisjećajući se žrtvava ove tragedije, mislimo na rađanje jedne države, počevši od pepela onih gradova koji su bili poput sjemena koje umire kako bi dalo život. Ovi nas bijeli križevi, svi jednaki, pozivaju da gledamo dalje od ovozemaljskog života i da se prisjetimo konačnog značenja tih prekinutih snova. Govore nam da smrt nije kraj svega, već početak jednog novog života, zahvaljujući žrtvi onoga koji nam je smrću na križu darovao istinski život. S osjećanjem ljudske zahvalnosti i dubokog poštovanja prema onima koji su se žrtvovali za izgradnju zemaljske domovine, ovdje se želimo prisjetiti da je naša prava domovina na nebu. Neka se ne uznemiruje srce vaše. Vjerujte u Boga i u mene vjerujte. U domu Oca mojega ima mnogo stanova. Da nema, zar bih vam rekao, idem pripraviti vam mjesto. Ove smo riječi čuli u evanđelju koje je danas
navješteno i koje su temelje naše nade. Ne uspijevaju svi na ovoj zemlji doživjeti da im se prizna prirodno pravo na domovinu ili na dom. Često se uskraćuje čak i pravo na poštovanje dostojanstva same osobe. No u vjeri svi znaju da postoji jedan dom koji ih čeka sa stanom za svakoga. A duše su pravednika zapravo u ruci Božjoj i njih se ne dotiče muka nikakva. Očima se bezbozničkim čini da oni umiru i njihov odlazak s ovog svijeta kao nesreća i to što nas napuštaju kao propast, ali oni su u miru. Slaba utjeha, prigovorit će netko. Religija opijum za narod, pomislit će drugi. Da Krist nije uskrznuo, naša bi vjera uistinu bila uzaludna. Da se smrt nije pretvorila u život, sve bi postalo isprasnost nad isprasnošću. Sve je isprasnost. Što je 70-80 godina slave na ovome svijetu, da bi onda svi bez razlike završili u utrobi gole zemlje. Ako smo ovdje u molitvi uz ove jednostavne križe zahvalni onima koji su prolili svoju krv na slobodu, svjedočimo da vjerujemo kako nam zemaljska domovina nije dovoljna. Ta po obećanju njegovo iščekujemo nova nebesa i zemlju novu, gdje pravednost prebiva. I dok to iščekujete, piše Sveti Petar, usnastojite da budete neokaljani i besprijekorni u miru. Da pokušajte biti u miru. Mir, oduvijek žuđen i uvijek krhak. I dalje je, poput domovine, san velikog dijela čovječanstva. U odlomku poslanice Efežanima, koji smo upravo čuli, Sveti Pavao nam govori da je naš mir Krist. On je mir naš, on koji od dvoga učini jedno. Pregradu, razdvojnicu, neprijateljstvo razori u svome tijelu. Krist je naš mir, jer on ruši zid koji nas dijeli, a to je neprijateljstvo. Razdvojeni smo zidom, nevidljivim, ali stvarnim, zidom koji smo podignuli i nastavljamo podizati između nas i njih, između prijatelja i neprijatelja, između vjernika i nevjernika, između dobrih i loših, između pravednih i nepravednih i tako dalje. A neprijateljstvo ostaje, ponekad potaknuto skrivenom željom za osvetom, upiranjem prsta u krivce, pri čemu se zaboravlja da se mir gradi hrabrim pružanjem ruke. Ako nemamo hrabrosti pružiti ruku, tada zaboravljamo da smo svi braća i sestre. On je prvi počeo, govorio sam majci, kada bi me uhtavila u svađi s bratom. A ti prekini, bio je njezin nepokoljebljiv odgovor, ne želeći ni čuti razlog našeg sukoba. Majčinska mudrost. Nasilje prestaje samo prekidom borbe i odlaganjem oružja. Ne radi se o zaboravu, pretvaranju da se ništa nije dogodilo. Radi se o zaobilaženju zida neprijateljstva Kristovim putem pomirenja. Oni koji istinski opraštaju ne zaboravljaju, ali se ni ne predaju istoj onoj razornoj sili koja im je nanijela toliko zla. Odlučuju da više neće dopustiti da se društvom nastavlja širiti energija osvete koja će prije ili kasnije snaći njih same, piše Papa Franjo
u enciklici Fratelli Tutti. Netko može pozlimiti, ako se ovako razmišlja, ne treba ni živjeti na ovoj zemlji. Ne bi trebalo osjetiti ono što sam ja osjetio. Ne bi trebalo poživjeti dramu osobe koja niti ne zna što se dogodilo s njezinim djetetom, mužem, voljenom osobom, o kojima se više ništa nije saznalo. O, kako bi bilo dobro da progovore oni koji znaju, da kažu gdje su završile one osobe kojih još uvijek nema i koje itekako zaslužuju cvijet ili upaljenu svijeću na grobu. Neće biti osvete, neće biti odmazde. Biće to pobjeda najplemenitih ljudskih osjeća, prethodno poraženih okrutnošću za koju smo bili i još uvijek jesmo sposobni. Kako bi bilo lijepo zaboraviti prošlost i konačno se zagriliti kako bismo zajedno izgradili novu budućnost. Naivna fantazija. Za ovakvo razmišljanje ne bi smjelo biti ljudske zloće, koje itekako ima. Ljudske zloće, koju smo dužni zaustaviti i suočiti se s njome. Kako možemo razumjeti dramu koju proživljavaju oni koji imaju odgovornost štititi i braniti građane? Zamišljam unutarnju borbu kada treba donijeti određene odluke, intervenirati ili ne intervenirati, kazniti krivce, naravno, ali kako i prije svega koga? Iz tog razloga, u sjećanju na tolike koji su dali svoje živote za domovinu i pred onima koji imaju dužnost braniti je, izražavamo najveće poštovanje, svjesni teških izbora koje su morali i koje moraju činiti. U izvršavanju svojih odgovornosti mnogi riskiraju svoje živote kako bi održali ili izgradili mir u ovome svijetu. Ali mir ovoga svijeta, jako neophodan, nikada neće biti potpun, ni konačan, ni dovoljno pravedan. Nemojmo ga miješati s onim mirom koji nam Krist daje. Isus nas je upozorio: mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Daje vam ga, ali ne kao što svijet daje. Mir kakav svijet daje je onaj koji nastavljamo tražiti kroz kompromise i saveze, ravnotežom u naoružanju i u najgorem slučaju namećući ga silom. Nažalost, unatoč rezolucijama i deklaracijama koje se svečano potpisuju na najvišim razinama, ratove se i dalje smatra najučinkovitijim i najkonkretnijim načinom rješavanja sukoba. Ali mir koji se postiže pobjedom nad neprijateljem ne može biti konačan. Biće to u najboljem slučaju izostanak rata koji često traje samo onoliko vremena koliko je potrebno da poraženi organiziraju svoju osvetu. Kako onda možemo doći do pravog mira? Neće biti pravog i trajnog mira bez promjene srca, bez odgoja za mir. Gradić Boves u Pjemontu, odakle dolazim, spaljen je u Drugome svjetskom ratu. U tom je mjestu masakra nad civilima, među kojima su poniženi pred stanovništvom bili i župnik i kapelan. Prije 40 godina pokrenuta škola mira. U Bovezu, poprištu užasnog masakra, sada se uči o miru. O miru koji nije samo odsutnost rata, odsutnost oružja, odsutnost nepravde, već je prije svega prisutnost, postojanje vrijednosti,
od kojih neke treba ponovno usvojiti, a nekima treba podučiti u pravom smislu riječi. Ne bi li i Vukovar mogao postati grad mira? Ne bismo li mogli odavde početi poučavati kako izgraditi ili održati mir na ovoj zemlji dok koračamo prema nebeskoj domovini? Prvi korak ovog odgoja za mir kreće od nas samih, od svakoga od nas. I u nama također postoji zid podjela. To je zid nedosljednosti, laži, licemjera, zloće. Samo onda kada si netko u savjesti nema što prigovoriti, tada može postati mirotvorac, jer je u sebi uništio uzrok svake podjele. Počinjemo graditi mir kada možemo reći moja savjest je čista. Znate na koga mislim? Možemo i progriješiti jer nije moguće uvijek predvidjeti posljedice svojih izbora. Čak i ako smo ih učinili u dobroj vjeri, no ako nam je savjest čista, Gospodin će znati ravno pisati i po našim krivim linijama. Dvostruko lice, dvostruka osobnost, dva čovjeka koje su u nama, mogu se ujediniti samo po križu, to jest umiranjem našeg starog sebičnog čovjeka. Novi čovjek ne zlorabi život drugoga, on daruje svoj život. Upravo darivanjem samoga sebe pobjeđuje se neprijateljstvo i počinje vršiti volja Božja kako na nebu, tako i na zemlji. Spominjući se žrtve pokojnika kojim danas odajemo počast, molimo Gospodina da nas učini mirotvorcima, sposobnima rušiti zidove između nas, a prije svega u svakome od nas. Riječi su monsignora Đorđa Lingve, apostolskog nuncija u Republici Hrvatskoj. Braće i sestre, Bogu izvoru mira i svakog dobra uputimo svoje vapaje moleći: Kriste, čuj nas, Kriste, uzliši nas. Kriste, čuj nas, Kriste, usliši nas. Za crkvu, zajednicu tvojih vjernika, pomozi joj da bude znakom novoga neba i nove zemlje. Molimo te. Kriste, čuj nas, Kriste, usliši nas. Za papu našega Franju, sve biskupe, svećenike i đakone, da po primjeru Krista budu uvijek spremni zauzeti se za spasanje svakoga čovjeka. Molimo te. Kriste, čuj nas, Kriste, usliši nas. Za sve predstavnike vlasti u domovini i svijetu, da budu predani u svojem služenju narodu, u miru i dobru, da tako radeći grade siguran i miran život, nadahnuti evanđeoskom ljubavlju. Molimo te. Kriste, čuj nas, Kriste, usliši nas. Za sve koji trpe ili su žrtve mržnje, daj im snage i utjehe u njihovim bolima, a onima koji zločine rasvijetli pamet da uvide put pomirenja i zajedničkog dobra. Molimo te. Kriste, čuj nas, Kriste, usliši nas. Za mir u Ukrajini i svetoj zemlji, podaj odgovornima u svijetu da u miru čuvaju ljudsko dostojanstvo i prekinu svaki sukob koji dovodi do smrti nevinih žrtava. Molimo te. Kriste, čuj nas, Kriste, usliši nas. Za nas ovdje okupljene, da u tajstvu križa prepoznamo put spasenja i tako nasljedujemo Krista, raspeta i uskrsla. Molimo te. Kriste, čuj nas, Kriste, usliši nas.
za našu pokojnu braću i sestre, branitelje i civile, sve žrtve Domovinskog rata, da njihova žrtva ne bude obezvrijeđena i uzaludna. Otvori im vrata nebeskog kraljevstva i daj da ugledaju Tvoje milosrdno lice. Molimo Te. Kriste, čuj nas, Kriste, usliši nas. Primi, svemogući Bože, ove naše isrečene molitve i one koje nosimo u svojim srcima, te nam daruj svoj mir kako bismo mogli biti Tvoj istinski svjedoci na zemlji. Po Kristu, Gospodinu našem. Amen. Molitve su izrekle Ema Gabriela Horvatić i Iva Markovinović.
molite, braće i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu Svemogućemu. Primio Gospodin žrtvu iz svojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Gospodine, ova žrtva na oltaru križa oduzela i grijehe svijeta, daj da i nas oslobodi svake krivnje. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Gore srca. Imamo kod Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno i pravedno. Uistinu i dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da izvagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine, Sveti Oče, svemogući vječni Bože. Tvoj je sin spasonosnom mukom svemu svijetu objavio smisao štovanja Boga. U neisrecivoj snazi križa otkrivaš sud svijetu i vlast Krista raspetoga. I s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom pjesmu Tvoje slave pjevamo bez prestanka. Uistinu, sveci Gospodine, izvore svake svetosti, Tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega, Isusa Krista. Kad se dragovnino predao namuku, on uze kruh, Tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na opuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina,
Prinosimo ti, Gospodine, kruh života i kaleše spasenja i zahvaljujemo ti što si nas poslao da stojimo pred tobom i tebi služimo. Smjerno te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duhu Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta. Usavrši je u ljubavi zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Đurom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u tvom smilovanju. Privedi ih k svjetlu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, sa svetim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi, Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Mi se zovemo i jesmo djeca Božja, zato puni pouzdanja molimo: Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakodnevni daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane. Da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagdje slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu dolazaka Spasitelja našega, Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima: mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I s duhom Tvojim. Pružite mir jedni drugima. Evo jaganca Božeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su poslani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod
riječi ozdravit će duša moja. Drago braći i sestre, uskoro će započeti sveta pričest. Naši mladi sa crvenim kišobranima dopratit će biskupe i svećenike do mjesta gdje će se dijeliti sveta pričest. Riječi su fra Tonija Vučemilovića, župnika župe svetih Filipa i Jakova u Vukovaru. Dragi gledatelji i radijski slušatelji, na memorijalnom smo groblju žrtava iz Domovinskog rata u Vukovaru na misi za sve poginule branitelje i civile grada Vukovara, kao i za sve poginule nestale osobe u Domovinskom ratu. Mislimo i na one koji su ubijeni prije 32 godine u Škabrnji i na mnogim drugim mjestima hrvatskih bojišta. Na ovoj misiji svi smo jedno srce i jedna duša. Tena Puljić, solistica je u pričesnoj pjesmi Jasan krug života. Bogoslaviteljska smo zajednica vjere, ufanja i ljubavi, koja slaveći Boga danas časti svoje mučenike. Možemo slobodno reći, svi su oni mučenici za domovinu, za istinu i pravdu.
Dakle, svi oni koji se danas spominjemo u molitvama na ovom istnom slavlju, možemo reći da su mučenici, dakle, u širem značenju riječi mučeništva po svetom Ivanu Pavlu II. Na vik on živi ki zgine pošteno, to su riječi Frana Krsta Frankopana. Danas nas preplavljuju osjećaj poštovanja pred žrtvom, osjećaj zahvalnosti za njihovo herojstvo, junaštvo. Naviru nam osjećaj tuge i žalosti što ih više nema među nama, ali ponosa i slave za svu njihovu požrtvovnost, spremnost dati život da bi drugi živjeli, imali veće ljubavi od ove, da tko život svoj položi za svoje prijatelje, kaže Isus. A oni su položili svoj život ne samo za prijatelje, već za sve nas, za Hrvatsku, odnosno za sve ljude koji žive u lijepoj našoj, uživaju dar slobode. Dar u kome sva blaga višnji nam Bog je do, kako je to lijepo rekao naš barokni pjesnik Ivan Gundulić. S ovoga je mjesta prije 7 godina kardinal Josip Bozanić molio za dar ljubavi i oproštenja. Između ostalih njegove su riječi: ratna su nas stradanja duboko ranila i kad smo zdvajali s pouzdanjem smo molili da nam u vihoru rata ne prestane svjetliti spasenje i Božja zapovjed ljubavi. Brojna junačka srca malih i velikih, srca pastira i vjernika laika, junački su svjedočila praštanje i snagu Kristove ljubavi, ne dopuštajući da ih mržnja zarobi i nadvlada u brojnim kušnjama, nalazeći utjehu u vjeri. Kardinal Bozanić poticao nas je da sve žrtve, nevolje, patnje i stradanja uronimo u Kristovu ljubav, cijeneći žrtvom stečenu slobodu. Važno nam je iskrenim oproštenjem čistiti duh, što je na tragu današnje propovjedi.
Upravo vidimo spomen polje s bijelim križevima. 948 bijelih mramornih križeva prostire se na ovome polju, a to su svi oni koji su poginuli tijekom agresije na Vukovar, oni koji su poginuli u kućama, u vrtovima, na ulicama, na stadionu i oko bolnice, te svi oni koji su pogubljeni nakon same okupacije grada. Godine 1998. ekshumirano je 938 tijela, a poslije još 10 s ovog mjesta masovne grobnice. Između bijelih križeva i aleje poginulih hrvatskih branitelja i civila godine 2000. postavljen je središnji spomenik, spomen obilježje od patirane bronce visoko 4 metra autorice Đurđe Ostoje. Neizmjerno mnoštvo domoljuba, rodoljuba iz zemlje i svijeta u koloni sjećanja pristiglo je novo mjesto spomena na žrtvu Vukovara, njegovih stanovnika, svih branitelja nestalih, zlostavljanih, umrlih, ranjenih, iz poštovanja prema svim žrtvama grada heroja. Evo, zbog tolikog svijeta vidjeli smo kolona sjećanja se znatno odužila, te je i kasnije pristigla na ovo mjesto memorijalnog groblja, zbog čega je i početak ove mise poprilično odstupao od planiranog vremena. Do sad, možemo reći, ovo je najmnogoljudniji skup, izraz počasti svim poginulim braniteljima grada Vukovara, civilima, dakle svim nestalima u Domovinskom ratu, a uvijek su nam u mislima i žrtve Škabrnje. Molimo se. Gospodine Isuse Kriste, ti si nas otupio svojim križem, stablom života i okrijepio ovom svetom gozbom. Molimo te, privedi nas k slavi uskrsnuća, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Blagoslovi vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Bogu hvala.
Grad Vukovar postao je simbol junačkog nacionalnog otpora agresoru i herojske obrane branitelja Vukovara, simbol stradavanja i žrtve našeg naroda. Postao je simbol slobode, postao je ponosni grad koji stoji prkosi buri i oluji svih zlonamjernika, istovremeno otvoren, gostoljubiv svim dobronamjernicima i putnicima. Vukovar je grad koji je upisan krvavim slovima u našu kolektivnu memoriju. Njegove rane su svih nas. Rane koje traže puno vremena da zacijele, ali ožiljak će zasigurno ostati za pamćenje generacijama. Samo je vjera u Boga, molitva i utjecanje Majci Božje za pomoć naših hrabrih branitelja i civila pridonijela da moral svih tadašnjih patnika, stradalnika ne splasne. Krunica oko vrata, u rukama na ramenu vojničke odore bili su prepoznatljivi znak naših heroja, svih prognanika, zatočenika srpskih zatvora i općenito svih nevoljnika toga strašnog ratnog vremena. Dragi gledatelji, dragi slušatelji, na kraju smo prijenosa mise s memorijalnog groblja žrtava iz Domovinskog rata u Vukovaru. Mise za sve, pale branitelje, civile Vukovara, kao za sve nestale osobe u Domovinskom ratu, sve poginule u Domovinskom ratu i u Škabrnji. Misni služitelj i propovjednik bio je apostolski nunci u Republici Hrvatskoj, Giorgio Lingua. Program današnjega obilježavanja Dana sjećanja nastavlja se već uobičajeno u popodnevnim satima svjetlosnom rijekom sjećanja, puštanjem lampiona Dunavom u spomena ubijene i nestale branitelje Vukovara, te manifestacijom i u mome gradu Vukovar svijetli, paljenjem svijeća u svim hrvatskim gradovima za sve žrtve Vukovara. Hvala vam na praćenju i sudjelovanju. S vama je bila vaša ekipa. Želimo vam mirno i ugodno poslijepodne. Srećan pozdrav iz Vukovara, grada heroja.